Dobro večer, poštovani gledatelji, ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne. Ostanite s nama. U Bosni i Hercegovini 1728 novozaraženih, 49 preminulih. Naša ekipa posjetila opću bolnicu Jajcu te iz prve ruke provjerila kako se ova zdravstvena ustanova nosi s pandemijom koronavirusa. U Županiji Zapadno-Hercegovačkoj nije ograničeno kretanje stanovništva. Kada je proglašeno stanje prirodne nesreće, sukladno Županijskom zakonu o zaštiti ljudi i materijalnih dobara, sve potrebne akcije i odluke provodi i donosi Županijski stožer. Cvitanović pred sudom rekao kako je došlo do incidenta, pa je potom pucao u Marka Radića. Mnogi se pitaju je li sustav zakazao, za naš Dnevnik govori bivši odvjetnik Makije Radića Nino Gvozdić. Iz Viteza i Busovače pješice za Vukovar, kako bi odali počast gradu heroju. Ekipa Brotnja na gostujućem terenu savladala ekipu Seljaka iz Livna 2:1 u trećem kolu Futsal Premijer Lige. U Bosni i Hercegovini registrirano je 1728 novozaraženih koronavirusom, dok je preminulo 49 osoba. Novi slučajevi registrirani su u svim županijama, u HNŽ-u je 180 novih slučajeva, u ZHŽ-u 52, a u Mostarskoj COVID bolnici preminule su 4 osobe. U federaciji neće biti proglašeno stanje prirodne nesreće, epilog je to večerašnje sjednice Federalnog kriznog stožera. Razumjet ćete da je ovo pitanje bilo koje je tražilo uistinu jednu analizu sa svih aspekata. Mi smo danas ponovo rekli da razumijemo i pratimo situaciju u Bosni i Hercegovini, posebno u federaciji, da smo svjesni da su te brojke zabrinjavajuće, da smo svjesni i pojačanih napora u kriznom stožeru Ministarstva zdravstva, u našim zdravstvenim institucijama, da smo također svjesni takve te situacije i u okruženju i sve ono što mi radimo, radimo otprilike onako kako to rade i susjedi bliži, a i dalji. U tom kontekstu pomno smo razmotrili ponovo zahtjev Federalnog kriznog stožera Ministarstva zdravstva i otprilike vratili se na ono vrijeme kada smo mi imali stanje nesreće i to stanje nesreće je bilo proglašeno u 3. mjesecu, a ono je stvorilo, mi kažemo, pripremilo zdravstvene institucije, pripremilo građane, pripremilo gospodarstvenike za da prikupimo informacije, da se malo opremimo i da, čini mi se, naučimo se štititi od ovog virusa, jer su nam tada rekli da je to neka duga trka, da će to trajati dugo vremena i nama je bilo jasno da stanje nesreće u takvoj formi i onakvoj formi ne može dugo trajati. Mi također smo rekli danas da ne prihvaćamo u ovom trenutku prijedlog iz razloga što smo mi 22.9. tražili od stožera civilne zaštite u našoj strukturi kantona da naprave i dobro analiziraju situaciju u svojim kantonima, da naprave program mjera, da se obrate svojim vladama i da eventualno na svojim prostorima, sukladno toj procjeni, donesu odluke o proglašenju stanja nesreće. Na taj naš zaključak mi smo dobili odgovor iz 4 kantona, odnosno županije. To je bilo Tuzlanski kanton, Srednjobosanski, Hercegbosanski i Zapadnohercegovački. Samo je Zapadnohercegovački kanton proglasio stanje nesreće. Ostali su rekli da je situacija pod kontrolom i da oni ne smatraju da treba poduzimati dodatne mjere. To nama znači da mi nemamo pravo nametati stanje nesreće. U Županiji Središnja Bosna 482 osobe su pozitivne na koronavirus, a 126 ih je hospitalizirano. 18 pacijenata s lakšom kliničkom slikom iz više općina smješteno je u opću bolnicu Jajce. Tamo je danas boravio i srednjobosanski ministar zdravstva Anto Matić. Pojačan priliv pacijenata sa sumnjom na COVID-19 bilježi i opća bolnica u Jajcu.
Prema dogovoru između bolnica u Županiji Središnja Bosna i Resornog ministarstva, u Jajačku bolnicu upućuju se pacijenti s lakšom kliničkom slikom. Ukoliko im se stanje pogorša, bivaju upućeni prema bolnicama u Travniku i Novoj Biloj. Ravnatelj opće bolnice Jajce, dr. Stipan Jezirčić, kaže kako je stanje teško, ali još nije alarmantno. U tijeku jučerašnjeg dana i jutro smo već primili devet novih pacijenata, tako da je sve više, da kažem, veći pritisak tih pacijenata, ali evo, za sad držimo to pod kontrolom i mislim da će biti dovoljno. Kao i u drugim medicinskim ustanovama i u ovoj nedostatak liječničkog kadra navodi se kao problem. Ljudi se troše, već to traje. To traje, znači, mjesecima. U bolnica Jajce ima dva internista, znači, koji su zaduženi i za odjel, i za interni odjel, i za COVID odjel, a ogroman je priliv pacijenata. Puno, jednostavno, ljudi se troše. U cijeloj državi je manjak liječnika, tako i kod nas radimo s ovim što imamo i mislim da uspijevamo za sad zadovoljiti, znači, potrebe naših pacijenata. U sklopu redovitih posjeta bolnicama u Županiji Središnja Bosna, ministar zdravstva Županije Središnja Bosna Anto Matić sa suradnicima danas je posjetio bolnicu Jajce. Tu smo danas prvenstveno u Jajce, znači da damo podršku ljudima koji se tu bore sa pandemijom kao i svim ostalim ustanovama zdravstvenim na području naše županije. Mi se trudimo da damo svima podršku, znači dolazimo, obilazimo ne samo ovu bolnicu, obilazimo i druge bolnice. Tu smo da pokažemo ljudima da mislimo na njih, da stojimo iza njih u smislu materijalno-tehničkih sredstava i svih drugih organizacijskih, znači nekih savjeta, ne znam, nije donošenje odluka i preporuka. Predsjedavajućeg općinskog vijeća u Jajcu Ivu Šimunovića žalosti činjenica da sama općina bolnicu ne pomaže dovoljno. Iako je vijeće rebalansom proračuna koji iznosi 20 milijuna maraka odlučilo da se sa 180 tisuća pomogne bolnici u kojoj se prije svih liječe i rađaju njihovi sugrađani, novac u cijelosti bolnici još nije isplaćen. Mogu reći da je načelnik općine taj koji opstruira rad bolnice, koji ne izvršava obveze općinskog vijeća i ne pokazuje želju da izvrši svoju obvezu spram građana i pokaže pažnju i brigu za zdravlje onih kojima je najpotrebnije u ovoj situaciji da im se pomogne. Inače, poraz zaraženi koronavirusom nije zaobišao ni Županiju Središnja Bosna. S današnjim danom 482 osobe su pozitivne na koronavirus, a 126 ih je hospitalizirano. U bolnici u Jajcu je 18 pacijenata pozitivnih na COVID-19 iz više općina Županije Središnja Bosna. U Zapadno-Hercegovačkoj županiji nije ograničeno kretanje građanima u noćnim satima, nisu primijenili ni odluku Federalnog kriznog stožera Ministarstva zdravstva o broju ljudi u otvorenom i zatvorenom prostoru, niti da djeca tjedan dana nakon izbora ne idu u školu. Kakva su pravila u ovoj županiji, provjerila je kolegica Ana Lukač. Odluka o ograničenom kretanju od 23 do 6 sati ne vrijedi u Zapadno-Hercegovačkoj županiji. Vlada Županije Zapadno-Hercegovačke je proglasila 27. kolovoza je proglasila stanje nesreće u našoj županiji. Ovdje mogu napomenuti da smo mi jedina županija u Federaciji Bosne i Hercegovine u kojoj je proglašeno stanje nesreće. A kad je proglašeno stanje prirodne nesreće, sukladno Županijskom zakonu o zaštiti ljudi i materijalnih dobara, sve potrebne akcije i odluke provodi i donosi Županijski stožer. Znači, jedino Županijski stožer civilne zaštite može donijeti u našoj županiji jednu takvu odluku, zapovijed, naredbu, pa da bi se ona provodila. Građani s kojima smo razgovarali ne zamaraju se ovom odlukom. Mislimo da imamo dovoljno zaraženi da nam ne treba policijski sat. Zašto? Zašto da ga uvodimo? 23 do 6. Ma ne smetaj tada, ja spavam kao top. Ne znam. Svaki ima svoje odluke, politike. Kad je riječ o broju ljudi u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, još uvijek vrijedi 100 na otvorenom i 50 u zatvorenom prostoru, za razliku od ostatka federacije gdje je i vani i unutra dopušteno 30 ljudi. Mi kao županijski stožer civilne zaštite donosimo određene zapovjede, odluke i preporuke, ali na temelju struke. Znači, mi također, isto kao što federalni krizni stožer ima iza sebe Zavod za javno zdravstvo Federacije, tako mi imamo ovdje Zavod za javno zdravstvo Županije Zapadno-Hercegovačke i Ministarstvo zdravstva. Zapadno-Hercegovačka županija modificirala je i preporuku s federalne razine u kojoj kažu kako djeca tjedan dana nakon izbora ne bi trebala ići u školu. Poslije izbora radit će se dezinfekcija svih škola, odnosno mjesta gdje budu izbori, i
djeca će, učenici će znači već u utorak krenuti normalno kao što je kreću u školu. U Zapadnohercegovačkoj županiji nam kažu kako se s federalne razine treba proglasiti stanje prirodne nesreće jer je situacija općenito poprilično složena da bi se županijske razine same s njom borile. Bio je to incident, pucao sam i ubio sam ga, jedino je što je tužiteljstvu HNŽ-a rekao Josip Cvitanović, osumnjičenik za ubojstvo Marka Makije Radića. Nakon nedavnog ubojstva koje je potreslo ne samo Mostar nego državu, izazvalo mnoštvo komentara po najviše osoba koje nisu upućene u pozadinu priče i pravne struke, pitali smo gdje leži najviše problema kada se govori o izricanju presude za ovakva teška kaznena djela. Ne ulazeći u svu pozadinsku kompleksnost ubojstva Marka Make Radića, kada takav slučaj dođe na megdan javnosti, onda se ponajviše rađaju pitanja je li se nešto moglo spriječiti. Mostarski odvjetnik Nino Gvozdić, profesionalno vezan uz ubijenog i osumnjičenog, tvrdi da dio problema leži u staroj boljci Bosne i Hercegovine neujednačenim kriterijima. U Bosni i Hercegovini imamo najveći problem kad se radi o onome što je kolokvijalno poznato kao kaznena politika. Međutim, ja kao profesionalac, odvjetnik, smatram da politici čak ni kazneno nije mjesto u pravosuđu ni u našim sudskim procesima i više bi koristio jedan drugi termin, a to je ujednačavanje sudske prakse prilikom izricanja krivičnih sankcija za najteža kaznena djela. I naravno, ovaj primjer zorno pokazuje netko tko je ubio a pokušao još dvije osobe ubiti, dobio je blagu kaznu u odnosu na opet nekoga, da sad ne iznosim kroz primjer. A zašto se to dešava? Moje mišljenje dešava se zato što imamo samo dvije razine sudskog odlučivanja. Nedostatak Vrhovnog suda za cijelu državu povremeno usložnjava i obrazovna praksa gdje pravni kadar s diplomama izlazi iz mnogo ustanova upitnih kriterija. U Bosni i Hercegovini, to sam po stoti put ponovio, dijeli je 28 pravnih fakulteta, 8 državnih i 20 privatnih. Pravosudni ispiti se polažu na 4 adrese. Visoko sudačko i tužiteljsko vijeće, ponavljam po stoti put, to je predstavništvo, to je predstavništvo političkih stranaka. Sve ovo ne znači da kvalitetnog kadra nema, nego teško ispliva u zadanom sustavu. Mi imamo najbolje suce na svijetu u ovakvim okolnostima. Opet to su oni samozatajni ljudi, ali neki ljudi nisu zaslužili da budu suci i to pokazuju kroz svoj rad, a nisu ni oni krivi jer neko ih gura u prvi plan iako nisu objektivno sposobni baviti se s time s čim se bave, jer to su bili krupni zalogaji. I za mene, ja sjećam i kad sam bio sudac prije 20 godina i odvjetnik prije 30 godina, danas se pitam kako sam uopće radio taj posao. Do sudskog i tužiteljskog mišljenja za ovaj prilog nismo uspjeli doći, no pored pravne struke zaboravlja se preventivno djelovanje ostalih institucija. Imamo primjer njega kao žrtve gdje ništa nije trebalo raditi da taj čovjek nađe svoje mjesto pod suncem. A imamo primjer onoga koga je lišio života, koji je očigledno bio svo vrijeme nakon izlaska iz zatvora nagazna mina. Bilo je pitanje samo kada i koga. I naravno da takim ljudima treba pomoć ili su mnoge i brojne policijske službe u ovoj državi trebale reagirati pravovremeno jer je vrlo poznato da je on javno nosio oružje. Iz mog dugogodišnjeg iskustva znam da svakom ovakvom deliktu predstoji neki događaj koji je doveo do ovako ekstremnog postupka. Šta je gospodina Cvitanovića navelo da upotrijebi oružje, ja to ne znam. A prije svega ne znam u kakvom je on psihičkom stanju bio tempore kriminis. Je li on mogao shvatiti značenje svog djela? Je li on mogao upravljati svojim posljedicima? Sve su to stvari o kojima se morate izjasniti stručne osobe, dakle vještaci neuropskih jatra. Odvjetnik Muselimović naglašava da se u nekim drugim gradovima ovakva djela puno češće događaju nego u Mostaru, a vratimo li se na konkretno ubojstvo pa i uobičajene ocjene javnosti prije bilo kojeg pravorijeka, Gvozdić je znao podsjetiti na citat Meše Selimovića: "Tko može, osim Boga, znati što je istina između dvoje ljudi." Svake godine tradicionalno pojedinci ili manje skupine pješice hodočaste iz Lašavske doline u Vukovar, gdje se s dužnim pijetetom poklanjaju žrtvi grada heroja.
Treću godinu zaredom na šestodnevno hodočašće sinoć je krenula organizirana skupina ljudi iz Viteza i Busovače koji su se registrirali kao hodočasnička skupina Ajlozije Stepinac. Na put ih je ispratila i naša ekipa. Vitez skoro je 22 sata, skretanje za Vjetrenicu, ako treba reći lokalitet. Skupina Vitežana i ove godine, unatoč koroni i svim drugim problemima, opet kreće za Vukovar. Teško je ovako ponekad zamisliti što to ljude motivira na takvo pješačenje, a evo oni će nam sami pokušati to objasniti. Premda se pravi, iskreni osjećaji ne mogu ni pojasniti riječima. Vama je gospodin Ivan Rajković iz Viteza, ide treći put u hodnju i nije teško, sad će još je lakše nego prva puta. A nadam se četvrti put da će biti još lakše. Dobro, Ivane, ljudi ponekad odu na jedno hodočašće, pa vide kako je to fino, ali ne idu više. Što je vama motiv da idete? Pa jednostavno kad se dođe u sam Vukovar i kad se vidi ono okupljanje i poklon se žrtvama, to je neopisivo. Znači, jednostavno da idemo opet, dalje. Mnoge su osobe iz Lašvanske doline pojedinačno protekli godina kao zavjet pješačili u Vukovar, poput Josipa Buhe, ali je Andrija Livančić prije 2 godine organizirao skupinu, čak su osnovali i hodočasničku udrugu Alojzije Stepinac. Meni je ovo sa njima kao grupom treći put, odnosno drugi put, međutim ja sam samostalno išao 14 puta, ovo je meni 14. put. A da vam kažem šta me motivira. Motivira me od stoljeća 7. i do dan danas svi naši Hrvati koji su položili život, da mi danas uživamo, idem da se poklonim, ne bojim se ni korone, Bog je dragi uz nas. Jednostavno navikli smo, želimo, hoćemo da se poklonimo tom gradu, žrtvama tog grada koji je doživio otprilike sličnu sudbinu kao i Lašanska dolina cijela i cijela središnja Bosna, pa tako i naš Vitez. Znači ta dva grada povezuje neka simbolika ovoga stradanja u prošlom ratu i tako da evo vjerujem da ćemo nastaviti iduće godine i sljedeće godine dok možemo. Ekipa se pomalo mijenja. Motivacija je onaj čin sam u Vukovar kada vidiš sve onoliki narod, to je jedna ovako da sad čovjek naježi. Ali Dido je rekao jednu krasnu misao, zapravo ovo je naklon i svim žrtvama kroz dugu povijest hrvatskog naroda. Da bome. Prošle godine sam išao sa njim za Vukovar i bilo mi je drago obilježiti ova sjećanja i makar toliko se zaslužilo da mi, eto, koji jesmo sposobni, pređemo te kilometre, to su kilometre ništa za nas. Po prvi put na šestodnevno pješačenje krenulo je i dvoje ljudi iz Busovače. Razlog odlaska Vukovara je dobro poznat, znači da se poklonimo žrtvi Vukovara svim pokornim braniteljima. Nas povezuje znači taj domovinski rat, znači da se zahvalimo gradu Vukovaru svim pokornim braniteljima, a i našim braniteljima onda koji su izgubili svoj život za obranu domovine. Jedan jedini motiv je pokloniti se žrtvama Vukovara i da se pokažemo da se osjećamo sa majkama, sestrama i kćerkama. Pošto su ovo brać s braćom, a ja sam sa ženskim dijelom, oni koji se nažalost ožalošćeni u prošlom ratu. Dnevno će hodočasnici iz Viteza i Busovače do Vukovara prelaziti 40 km pješice. Prenoćište im je uglavnom u župnim uredima i ovaj put osigurao viteški župnik fra Velimir Bavrka. Hodočašće su i moralno i materijalno podržali brojni pojedinci i poduzeća iz Lašvanske doline. Svi su ponosni na realizaciju ideje Vitez Vukovaru da se nikada ne zaboravi i nikomu više ne dogodi. A na dan pada Vukovara Hrvati u Bosni i Hercegovini formirali su Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu, koja je bila njezina uloga, ali što danas baštini udruga Hrvatske zajednice Herceg Bosne, večeras razgovaramo s predsjednikom Sabora HZHB, doktorom Antonijom Sesarom. Gospodine Sesar, dobra večer i dobrodošli naš dnevnik. Dobro večer, hvala vam na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. Evo na početku odmah pitanje, koja je bila uloga i značaj formiranja Hrvatske zajednice Herceg Bosne? Hrvatska zajednica Herceg Bosna u nekom javnom prostoru vrlo često se polazi od nekih unaprijed zadatih vrijednosnih sudova i nekih subjektivnih procjena.
Ono što je vrlo bitno da stavimo Herceg Bosnu u kontekst vremena i u kontekst dokumenata koji su nam dostupni. Tako možemo vidjeti da je odluka uspostavi Herceg Bosne samo jedna u slijedu u nizu odluka Hrvatske demokratske zajednice koja je tada pobijedila na izborima, a sve je bilo sa ciljem priprema za obranu od agresije. Tako mi znamo da je u travnju mjesecu tadašnji glavni odbor Hrvatske demokratske zajednice naložio svim općinskim odborima međusobno povezivanje. Predsjedništvo je u kolovozu mjesecu donijelo odluku o formiranju 8 regionalnih zajednica HDZ-a. I te regionalne zajednice su kasnije prerastale u hrvatske zajednice. Znači, prva hrvatska zajednica je Bosanska Posavina, koja je utemeljena na današnji dan, točno prije 29 godina, znači 12. studenog. Isti dan iz Travnika, kao travničke regionalne organizacije, krenula inicijativa za udruživanjem travničke i hercegovačke regionalne organizacije, što je provedeno 18. studenog i tada je formirana Herceg Bosna od ove dvije regionalne organizacije. Kasnije su u siječnju mjesecu formirane su ostale hrvatske zajednice kao što su USORA, Hrvatska zajednica Soli, Hrvatska zajednica Srednja Bosna i Vrh Bosna. A samo konačno udruživanje svih tih hrvatskih zajednica u jednu jedinstvenu zajednicu provedeno je tek u listopadu 1992. na zajedničkoj sjednici HDZ-a i HVO-a. Ono što je vrijedno spomenuti da je u cijelom tom periodu da su politički predstavnici Hrvata sudjelovali u tijelima vlasti Bosne i Hercegovine, sudjelovali su u pripremi referenduma i pozvali su hrvatski narod na izlazak na referendum bez kojeg ne bi bilo danas samostalne Bosne i Hercegovine. Također vrijedi spomenuti da je prva odluka Hrvatske zajednice Herceg Bosna donijeta je tek 5 mjeseci nakon osnivanja. To je odluka od 8.4. o osnivanju Hrvatskog vijeća obrane. U odluci stoji u članku 2 da je Hrvatsko vijeće obrane zaduženo za obranu i zaštitu hrvatskog naroda, ali i svih drugih naroda koji žive na području zajednice od bilo kog agresora. Tako da u tom kontekstu, znači taj slijed i Herceg Bosne i HVO-a možemo promatrati kao jedan slijed priprema za obranu od agresije. Šta je doktor Herceg Bosna danas? Što baština i vaša udruga? Da. Ovako, znači poslije Washingtonskog i Daytonskog sporazuma Herceg Bosna kao jedna područna cjelina i Hrvatsko vijeće obrane kao njena oružana sastavnica ugrađeni su u Federaciju Bosne i Hercegovine i Bosnu i Hercegovinu. 1997. nametnula se potreba za organiziranjem jedne krovne organizacije i tada je osnovana Hrvatska zajednica Herceg Bosna kao jedna krovna organizacija, udruga koja okuplja različite institucije, udruge, organizacije sa hrvatskim predznakom sa ciljem zaštite hrvatskog identiteta, kulture i jezika. I tu su brojne organizacije, znači osim ovih političkih organizacija koje su danas okupljene u HNS-u i ne znam, udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Tu imamo i sveučilište u Mostaru, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti u Bosni i Hercegovini, Društvo hrvatskih književnika, dalje ne znam, preko HKD Napredak, Matice Hrvatske, pa sve do Svjetskog kongresa i udruge Prstene. Ispričavam se ako neke sam zaboravio, ali ima dosta tih udruga. Udruga koje su dio. Tako je. I znači, ona se danas bavi najviše na ovom kulturnom i znanstvenom planu, što samostalno, što u suradnji sa svojim članicama i najviše u tom smislu izdavaštva, znači nekih knjiga koje imaju znanstvenu, umjetničku ili povijesnu vrijednost za hrvatsku kulturu. Evo, kako je vaše mišljenje o budućnosti Bosne i Hercegovine, konkretno hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine? Vidimo šta se događa par puta i slučaj Komšić, sve slično, kako vi na to gledate? Pitanje od bilijun dolara, je li tako? Evo, iz osobne perspektive, ja vjerujem u neko bolje sutra. Vjerujem da možemo naći tu neku kritičnu masu, kritičnu snagu pametnih ljudi koji će pokrenuti stvar gdje će se ići na bolje. Ako gledamo neke europske primjere, znači ako su Francuska i Njemačka uspjeli zakopati ratne sjekire i odbaciti neke sjenke prošlosti da bi svoje razlike pretočili u jedno bogatstvo, ako gledamo primjere Švicarske, Belgije, ja vjerujem da postoji mogućnost da se i u Bosni i Hercegovini stvori jedna kritična masa ljudi koji mogu pokrenuti. I upravo neka priča oko europskih vrijednosti, europskog puta ima tu svoju svrhu. Znači, nije ona samo priča da bi se mi ispunimo to pa ćemo se mi svidjeti nekome tamo. Nama te europske vrijednosti trebaju kako bismo ovdje stvorili jedno mjesto boljeg života i ugodnog života, ali jedno
mjesto u kojem je društvo zasnovano na nekim temeljima ravnopravnosti. Evo za kraj, doktore, kako ćete vi ove godine obilježiti obljetnicu utemeljenja Hrvatske zajednice Herceg Bosne? Svakako u skladu sa epidemiološkim preporukama obzirom na situaciju. Znači, sutra je u 12 sati svečana akademija na temu Hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini. Imamo za gošće tri dame. Gospođe imamo iz Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Borjana Krišto, iz Hrvatskog sabora Zdravka Bušić i iz Europskog parlamenta Željana Zovko. Vidjet ćemo kakvi su stavovi iz vizure tri parlamenta o hrvatskom pitanju i o političkoj krizi u Bosni i Hercegovini. I evo, nadamo se, svaka pametna riječ i svaka poruka ohrabrenja je dobrodošla. Doktor Sesar, hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika. Hvala vama. U doba pandemije učenici i djelatnici srednje strukovne škole Silvija Strahimira Krančevića iz Livna našli su načina kako pomoći socijalno ugroženim osobama. Nizom humanitarnih aktivnosti kroz mjesec dana prikupljaju donacije za socijalno ugrožene obitelji. Škola sa srcem naziv je humanitarne akcije koja se održava u ovom mjesecu nizom humanitarnih aktivnosti u srednjoj strukovnoj školi Silvija Strahimira Krančevića. Naime, organizator ove hvale vredne akcije je učeničko vijeće ove škole, a sve je počelo posjetom u udruzi djece s posebnim potrebama PUŽ s prigodnim poklonima. Nastavljeno je prikupljanjem namirnica za socijalno ugrožene obitelji korisnike pučke kuhinje koja djeluje u ovoj školi. U sklopu akcije učenici su dijelili jabuke s prigodnim porukama prolaznicima, te su posjetili razne institucije kako bi na neki način animirali ljude da svojim prilogom sudjeluju u ovoj akciji. Čisto da pošaljemo poruku da u našoj školi djeluje pučka kuhinja, da imamo obitelji koje konstantno pomažu i da animiramo, da potaknemo ljude da se i oni nekim svojim prilogom ili nekom svojom aktivnošću i sami uključe u taj lanac dobrote koji mi širimo trenutno. Pučka kuhinja u ovoj školi djeluje već 4 godine. Zahvaljujući donacijama livanjskih gospodarstvenika, djelatnicima World Hope-a u Livnu, donacijama građana, u situaciji su da mogu svaki mjesec osigurati pakete za ugrožene obitelji. Trenutno zbog epidemiološke situacije ne pripremaju obroke, nego za socijalno ugrožene osiguravaju pakete s namirnicama. Baziramo se uglavnom na dijeljenje paketa. Obično to radimo znači na kraju tjedna, početkom tjedna, zavisno evo kad nađemo vremena. Trenutno potpomažemo 6 socijalno ugroženih obitelji. Imamo još nekih obitelji koji bi se možda uključile, ali evo čekamo, zavisno kakav će onaj dojam ostaviti ova akcija koju smo pokrenuli preko učeničkog vijeća i koliko ćemo imati sredstava na raspolaganju. Vrlo je važno da mladi sudjeluju u ovakvim humanitarnim akcijama. Drago im je da su na ovaj način mogli pomoći društvenoj zajednici. Ljudima je stvarno drago da ima mi mladi da se tako u to uključimo i da nam je stvarno zadovoljstvo raditi. Ja sam stvarno, mogu vam reći, ispunjena, znači da mogu pomagati nekome, super osjećaj. Ljudi su bili zadovoljni, stvarno je neprocjenjiva njihova reakcija na to, dali su nam puno podrške, pitali su gdje, ko, kako i ko nas je poslao i stvarno, evo, stvarno smo svi bili ispunjeni sudjelovati u tome. Pričali smo sa članovima učeničkog vijeća i kako su oni to sve organizirali i svi smo bili zadivljeni kako su doprinijeli humanitarnoj akciji i te poruke stvarno bile divne, uljepšavale se ljudima dan. Humanitarne aktivnosti se nastavljaju u petak u povodu Međunarodnog dana dijabetičara. Organizirat će se besplatno mjerenje šećera u krvi kao i dijeljenje soka koji nastaje u školskom malom pogonu za proizvodnju soka. Humanitarni mjesec bit će završen 17. studenog, kada se obilježava Međunarodni dan srednjoškolaca. Taj dan učenici i djelatnici srednje strukovne škole Silvija Strahimira Krančevića darivat će krv županijskoj bolnici u Livnu. Iz Livna odlazimo u Vitinu, u Ljubuški, točnije u Vitinu, gdje je svečano otvorena podružnica dječjeg vrtića Ljubuški. Na otvaranju je bila naša Malena Knezović. Već od ponedjeljka u dječji vrtić u Vitini kraj Ljubuškog ušetat će djeca. Novi vrtić su presjecanjem vrpce otvorile odgajateljice. Ovo je za nas veliki trenutak, pogotovo za nas koji smo dugo godina djelatnici dječjeg vrtića. Svima se zahvaljujem i toplo ih pozdravljam koji su na bilo koji način doprinijeli ovom projektu da u našoj Vitini konačno bude
otvoren dječji vrtić. Ideja o otvaranju ovog vrtića potekla je od roditelja djece iz Vitine, kazao nam je bivši ravnatelj dječjeg vrtića Ljubuški Viktor Grbavac, koji je i glavni krivac za ovaj projekt. Pa prije dvije godine roditelji čija djeca pohađaju u osnovnu školu Vitinu i nekadašnji naši korisnici koji su otišli u školu u Vitinu, vratili su se dječjem vrtiću Ljubuški s ciljem i željom da se negdje u Vitini otvori podružnica gradskog vrtića Ljubuški. Mi smo razmatrali tu ideju, uputili je u gradsku upravu i evo, nakon dvije godine danas imamo završen i gotov gradski vrtić ovdje u Vitini. Radno vrijeme u vrtiću je od 7 do 17 sati. Ovaj vrtić ima kapaciteta 50 mjesta, zamišljen je tako da imamo dnevnu brigu za djecu, takozvanu učilicu. To je mjesto gdje roditelji dovode ujutru svoju djecu prije škole. Djeca ovdje imaju doručak i ručak, imaju ispisanu zadaću uz pratnju tete ili učiteljice i nakon toga djeca prelaskom samo otvaranjem ovih ovdje vrata prelaze u školu. Druga skupina je skupina samog vrtića, mješovita skupina, djeca od 3 godine do 6 godina moće boraviti u ovim prekrasnim prostorima. Posebno emotivno je bilo novoj ravnateljici vrtića Ani Bubalo, koja je 10 godina radila kao vjeroučiteljica u osnovnoj školi Tina Ujevića u Vitini, u sklopu kojeg je i otvoren vrtić. Ponosna sam jer imam tu priliku da otvorimo vrtić u Vitini i da tako omogućimo djecu koja su iz ovog područja da imaju kvalitetan predškolski odgoj. Svi mi znamo da je predškolski odgoj jako bitan za djecu, a pomoćemo puno i roditeljima koji rade. Djeca će biti na sigurnom mjestu gdje će im se pružiti kvalitetno obrazovanje, igra i boravak u vrtiću. Prostorije vrtića je blagoslovio fra Petar Ljubičić. Svečanost je uljepšao Zvonimir Mišetić, koji je otpjevao molitvu s kojom je nedavno pobjedio na dječjem festivalu na jedrima glazbe. Vijest koju smo upravo primili, nastava u HNŽ-u od 13. do 17. studenog održavat će se isključivo po online modelu. Odluka je to kriznog stožera Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi HNŽ-a. Razlog za ovakvu odluku je održavanje izbora u školskim objektima, a ista pravila primjenjivat će se i za održavanje izbora za grad Mostar. Sinoć ste u programu televizije Herceg Bosne imali priliku uživo pratiti zaostali susret trećeg kola Futsal Premier Lige između Seljaka iz Livna i Čitluškog Brotnja. Gosti iz Čitluka došli su do minimalne pobjede, a u prilogu pogledajte najvažnije detalje s ovog susreta. U ovaj susret obje su momčad ušle s 3 boda iz prve dvije utakmice. Brotnjove sezone cilja na prve 4 pozicije i play-off, a tako su ušli i u ovaj susret. U prvoj minuti Anđa Čulak ima dobru priliku, ali puca pored gola. Ali već u trećoj minuti Brotnjo dolazi do vodstva. Čolak je pucao, njegov loptu gol pospremio Zvonimir Čavar. Na isteku 7. minute Seljak dolazi do izjednačenja. Nakon jednog prekršaja Semren ubacio loptu u šesterac, a lopta pogađa igrača Brotnja, te odlazi u mrežu nemoćnog Dujmovića. Seljak je nakon izjednačenja opasno prijetio, ali je BiH reprezentativni vratar Andrijano Dujmović još jednom pokazao klasu. Do kraja poluvremena sjevale su prilike na obje strane, ali vratari su bili sigurni. U nastavak susreta Brotnju ulazi bolje. Imali su i veći posjed lopte, ali nisu uspjeli doći do vodstva. Duvnjak ima odličnu priliku za Seljak u 25. minuti, ali pogađa samo vratnicu. Dvije minute nakon Grbešić odličnu kontru ne pretvara u pogodak. U 32. minuti u dvoboju Duvnjaka i Dujmovića vratar Brotnja izlazi kao pobjednik. 3 minute nakon Brotnju dolazi do vodstva. Jednu polu kontru povukao je Grbešić. Sutonju postoje Čavarač i udarac brani vratar Seljaka, ali se lopta odbija do Sutona, koji pogađa za konačnih 2-1. Brotnjo je do kraja uspjelo zadržati vodstvo i ostvariti važnu pobjedu. Mislim da je utakmica bila na knap, što se kaže, 50-50 i na jednu i na drugu stranu. Imali smo nekoliko šansi i mi i oni, oni su svoje na kraju iskoristili. Mi nismo uspjeli, čestitke gostima, mislim da je bila, da je malo sa više sreće na našu stranu, da je moglo otići na našu, mislim da bi neki X možda bio realan, ali nema šta, na kraju zaslužena pobjeda Brotnja. Odigrali smo pravu futsal utakmicu s naše strane, malo smo imali problema u drugom poluvremenu gdje smo bili uočeni s 5
akumulirani faula već u, ne znam, nija 7. i 8. minuti. Međutim, ekipa jako dobro odreagirala i sačuvali smo to vodstvo i u stvari pobjeli smo nakon nerješenog rezultata na poluvremenu. I ako smo mogli još nekoliko navrata povećati to vodstvo, ali sve u svemu zadovoljan sam sa pobjedom. U sljedećem četvrtom kolu momčad Brotnja u subotu od 17 sati dočekuje ekipu Sloge. Uz izravan prijenos na televiziji Herceg Bosne. Seljak će u goste Bosni Kompet u Tuzlu. Dnevni, hvala vam na pažnji, ugodan ostatak večeri.